da o svim detaljima treba razmišljati. Da. O tome da gosti, recimo na planinarskim turama, koja se sendvič poput malo vodi i dalje nastaviti hodati. I tako je sa svim osnovnim stvarima. Znači, kad se na običnim turama, uvijek se mora isplanirati u vrijeme ručka i zna se kada je to prilike. Vi naravno možete od grupe saznati koje su njihove preferencije, ali nije... Nalazimo se u Gospiću gdje se danas održava šesta, odnosno zadnja radionica u sklopu projekta Pogled u divljinu. U prostorijama javne ustanove Parka prirode Velebit trenutno se održava tečaj za turističke pratitelje, jedno 30-ak polaznika koji su djelatnici i suradnici velebitskih parkova te udruge Lea i udruga Biom, prolazi tu edukaciju. Ovo je, na ovoj zadnjoj edukaciji će oni proći, znači formalno sve nužno da budu turistički pratitelji, a na prethodnih pet smo prešli životinjske vrste koje su od interesa za turizam na Velebitu i u Lici, ali i od interesa za zaštitu prirode. Uz to smo sa dijelom polaznika smo radili na razvoju nekih novih turističkih staza, te smo ih educirali za programe monitoringa, odnosno praćenja stanja divljih vrsta, koje su u biti, što je i obaveza javnih ustanova koje ovdje rade. Svi rezultati projekta bit će uskoro prezentirani na web stranici govelebit.com, koja će u biti prezentirati i projekt, ali i same ove nove staze koje smo razvijali na Velebitu. Te ćemo s time probati povezati i turističku ponudu. Javna ustanova Park prirode Velebit uključila kao partner sa udrugom Biom na ovom projektu i kroz projekt smo dobili najveća vrijednost, znači za nas kao ustanovu je što smo imali jednog zaposlenika tijekom godinu dana, a naše četiri djelatnika su prošla kroz obuke i tečajeve za turističkog pratitelja i formirali smo jednu poučnu stazu na području Klepine Dulibe koju ćemo uvrstiti u našu turističku ponudu.